Bog dragă, moe! Yay! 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 Idem, ok, tu ti božično? Birthday! Birthday! Što smo do sada napravili, znači stavili smo bor, svjećice na njega i Emi ga je počela ukrašavati, to ste već vidjeli. Bor je 2 metra 70 cm, ogroman je. I kupili smo ga u Ire Commerce ove godine. A ukrase koje imamo, to su sve što imamo od prošle godine i par novih. To ću vam poslije pokazati kad sve završimo, onda ću vam sve pokazati detaljno. Znači, gledajte kako Emi ukrašava, me je jako uzbuđena što će ukrasiti drvce ove godine. I ona će uzeti sve ukrase koji su nam tu i stavit ćemo ih na drvce. Neki su iz IKEA, neki su... random, nemam pojma odakle. Emi dušo, bravo, Emi meni super pomaže. Bravo srce. Svjećice su iste stare koje smo imali. Biće predivno. Godine cijeli bor okitio skoro sama, sada ja ne date se, jel? A stavi još jedan, da mama snimi njegov. Ovdje su to vidi, ima kutija, ovdje sve izvešte. Viktor, to tu nema za staviti, evo ti srce, moje srce za tebe. Stakleni pek mogu staviti samo na vrh, skroz gore daleko djece, jedan je već kupio. Thank you.
Ukrasi iz e-commerce i upotrebila sam ih i kod svog božićnog, odnosno detskog vijenca. Tako da, možete i tamo vidjeti. Za sada je to to. Mislim da ćemo sada staviti još zvijezdu na vrh i vidit ćemo, možda kroz sljedećih par dana još koji detalj stavimo. Imamo još neke ukrase, mama je zaboravila. Sad ćemo mi to naći. Zaboravila sam da imamo još neke ukrase, bila je malo nervozna. Za sada izgleda ovako. Bogat je poprilično, gore na vrhu je siromašan. A ostatak je... Ajde, tole! Da! Ja bih još stavila ukrasa, ja volim kad je ono super, super, super bogato. Ali, mislim da ćemo nove ukrase kupovati sljedeće godine. I zvijezda ide na vrh! Ok, našli smo ukrase iz Lidla i u međuvremenu smo ih već stavili na drvce. Ovi mali sobovi i mali djedovi božićnjaci i ovi mali sobovi. I ova cura na vrhu. Sada Božić i sad ćemo... Možemo odličiti sa svijeta dok je Božićno vrijeme. Dok je... Emi želi i voli da je snima. Evo ga. Pa ćemo napraviti jedan ovako slikicu. Šta ćemo napraviti, Emi? Stavit ćemo zvijezdu! Stavit ćemo zvijezdu! Ok, we're ready! Zvijezdu! Yeah, is that it? Oh, it's a little wobbly. Can you straighten it? And turn it towards us. Yeah, yeah, that's it! Perfect! That's it, that is it. To je to. Yay! Yay! Bravo! Yes! We have the tree! Eto! Drce je gotovo! Božićno drce! Predivno je! Da vidimo! Drage moje, evo, nadam se da vam se naše drvce, a i ovaj video sviđaju, a ako ste ostali do samog kraja s nama, kliknite nam like i pretplatite se na moj kanal, to mi jako puno znači i tako znam da vam se sviđa ovo što radim. Sada možete vidjeti malo detaljnije kako je to sve na kraju ispalo i kakvi su nam ukrasi.
Tu ima svega, stvarno svega pomalo, a Bor će još vjerojatno do Božića dobiti nekakve mašne. Da ga malo popunimo i mislim da je onda to to. Eto ga puse od mene, moje ekipice i vidimo se u sljedećem videu. Bok!